strane zemlje kako gledaju taj problem i koliki to je problem za to predstavljanje? Ovo uopće nije teško. Ja ne znam uopće otkud ta teza, ovdje nam nije nemamo veleposlanike. Nemamo veleposlanike na tri mjesta. Jedno je Sveta Stolica, gdje smo mi dopustili da se tadašnji veleposlanik vrati njemu u Sakopu. I to na njegovom insistiranju. Drugo je da su nam preminula dvojica veleposlanika, jedan u Francuskoj, drugi u Litvi. Sve ostalo veleposlanstvo ima u svojoj šefu koji radi na svojoj sisi. Dakle, to je non issue.